Zagrebe, dobro jutro. Ja sam Dominik i ja sam osobni trener. Danas ćemo proći vježbe za pripreme prije nekakve vaše rutine trčanja. Da se zagrijete, da bi izbjegli nepotrebne ozljede. I to sve možete izvoditi u svom domu, možete izvoditi vani, nebitno je. Znači, za početak, radit ćemo vježbu koja se zove Jumping Jacks. To je dosta dinamična vježba, uključuje rad cijelog tijela. Znači, kada širimo noge, ruke idu gore, kada skupljamo noge, ruke idu dolje. S ovom vježbom ne možete puno pogriješiti. Idemo u drugu vježbu, zove se Forward Jacks. Znači, to je ista stvar, samo što su vam ruke i noge naprijed. Tu je dosta bitna koordinacija pokreta. Znači, ići ćemo suprotna ruka, suprotna noga. Znači, na primjer, kada je lijeva noga naprijed, desna ruka ide gore. Kada je lijeva noga nazad, desna ruka ide dolje. Ove dvije vježbe ćemo raditi 3 puta po 40 sekundi, da se što bolje zagrijemo i da krv procirkulira kroz cijelo tijelo. Idemo dalje. Znači, radit ćemo čučanj. Čučanj. Spuštamo ruke ispred sebe. Pužemo prema naprijed. Vraćamo se nazad u čučanj. I idemo gore. Što se tiče čučnja, tu morate pripaziti da vam leđa stoje ravno. Znači, da izbjegavate uvijanje u leđima. Znači, trup stoji što ravnije, pogled je ispred sebe. Dižemo se gore. Svaki put kada dođete gore, stisnemo guzu. Težina kod čučnja mora ići kroz pete, znači da je puno stopalo na podu. Znači, izbjegavamo dizanje na prste. Iduća vježba je, stajemo u poziciju skleka i radimo. Prvo s jednom nogom idemo naprijed i stegnemo, vratimo nazad. Druga noga, stegnemo, stisnuti guzu, vratimo nazad. Pogled uvijek ispred sebe. Nemojte spuštati glavu, nemojte je dizati gore. Zato što je glava, na nju gledajte kao produžetak kralježnice. Napravit ćemo 10 ponavljanja sa svakom nogom. Iduća vježba, otvaranje kukova. Radi ravnoteže, raširit ćemo ruke. Dignemo nogu gore. I idemo s njom u stranu. Druga noga. Napravit ćemo 10 ponavljanja sa svakom nogom po 2 puta. Iduća vježba bit će iskoraci s podizanjem na prste. To je više dinamičnija vježba razgibavanja, odnosno zagrijavanja. Spuštamo se u iskorak. Koljeno ne dodiruje pod, malo je iznad poda. Znači, idemo iskorak, gore, na prste. Idemo opet. Iskorak, gore, na prste. Napravit ćemo po 10 puta svaku nogu, 3 serije. To bi bilo to za danas, vidimo se sutra.